Počelo je 2. ožujka u Gospiću, a rasplet je bio rezerviran za kraj travnja i varaždinsku sportsku dvoranu Graberiju. Pričamo naravno o Hrvaćima i kvalifikacijama za prvu Hrvačku ligu, čije nas doigravanje za naslov prvaka očekuje na jesen, a gdje se natjecatelji bore grčko-rimskim stilom. Organizator turnira Varaždinska Vindija imala je najkomotniju situaciju nakon gospićkih nadmetanja. S 24 boda imali su prednost ispred Like s 21, te Petrinskim Gavrilovićem koji je nakon prvog kruga kvalifikacije imao 14,5 bodova. Ispod te tri momčadi predstojala je bespoštedna borba za preostala 3 mjesta u doigravanju, a izgleda za taj plasman imala je praktički polovica od ukupno 15 klubova sudionika. Najbolje su kotirali Sesvetski Kraljevec, Sesvete i Lokomotiva, za koju je ovoga puta nastupio i naš zlatni europski junior Dominik Ettlinger, dok su s manjim bodovnim zalihama vrebali Hrvatski Dragovoljac, Gospić, PIK Vrbovec, Slatina, Metalac. Prvo treba pohvaliti Liga odbor koji je proširio ovaj sustav lige na 6 klubova da ide u play-off, onda 6 u play-out i zato je Liga kao takva i zanimljiva i primamljiva i publici i gledateljima i svima jer su tu uvijek moguća iznenađenja. Rijetko koji klubovi su kompletni u svim kategorijama, da imaju jako kvalitetne borce, postoje klubovi koji imaju kvalitetne pojedince, ali za Ligu je bitna ekipa, znači da imate širinu. Od ove godine je promijenjeno pravilo, znači play-off se sastoji od prvih 6 ekipa najboljih, tako da su, ajmo reći, neki manji klubovi tipa Lokomotiva u kojoj sam ja, Istarski Borac, jedan Sesvetski Kraljevec koji je ovdje, mislim da ima najmlađu ekipu i ima jako perspektivan pogon. Dobili su još jednu motivaciju, dakle, jer taj play-off to je ono što krasi ovu Hrvačku ligu i eto kažem, kvaliteta je stvarno jako dobra, bolja nego nekoliko zadnjih godina, ajmo reći. U odnosu na prvi turnir nastupila je jedna momčad više, Hrvaći Poreča kojih nije bilo u Gospiću. Ukupno su na Varaždinskom turniru nastupila 84 Hrvaća, 14 manje nego prije nepuna 2 mjeseca u najvećem ličkom gradu. Nakon standardnog vaganja krenule su i borbe u kojima je brojna publika u kompaktnoj Varaždinskoj dvorani zasigurno mogla uživati. Na dvije strunjače redali su se gotovo svi najbolji hrvatski seniori, a do ranog poslijepodneva saznali smo i imena svih finalista. Najzanimljivije je dakako bilo pratiti osvajanje bodova na momčadskoj razini, jer tu je padala odluka tko će sve u doigravanje za naslov pobjednika prve Hrvatske lige. Predstavnici klubova u borbi za play-off polako su kalkulirali i izbrajali učinke svojih Hrvaća, ali i konkurentskih. Pobjeda u finalu donosila je 7 bodova, drugo mjesto 5, treća mjesta po 3,5 boda, a plasmani na 5. mjesto bod i pol. Kada je napokon došlo vrijeme za finala u svih 7 kategorija, prvi su se sučelice našli Vindijin Martin Bešinić i Nino Schmidlechner, član Sesvetskog Kraljevca. U najlakšoj kategoriji do 55 kg Bešinić je bio favorit, a to je u samoj završnici i pokazao. Zasluženo je prvi, dok je Schmidlechner potvrdio izniman potencijal i samim ulaskom u finale. Ja sam sa svojim prvim mjestom zadovoljan. Išao sam u kategoriju 55, na prvom turniru sam hrvao 60. Ovaj put sam skidao kilo zato jer je dečko bilo ozlijeđen i koji hrva inače tu kategoriju kod nas. I prezadovoljan sam, malo sam imao problema, još sam ujutro skidao zadnje kile, ali dobro, evo, na kraju sve super ispalo. Nakon toga red je stigao na Hrvaće teške do 60 kg. Status favorita imao je Lokomotivin Ivan Lizatović, no njegov suparnik Boris Baniček uzdao se u svoju kvalitetu i pružio žilav otpor Lizatoviću. Na kraju je Lokomotivin borac ipak slavio, no i član Gavrilovića Baniček nema za čim žaliti. Sljedeći je dvoboj bio između hrvatskog reprezentativca Tonimira Sokola iz Vindije te ponajveće nade domaćeg hrvanja Filipa Šačića iz Sesvetskog Kraljevca. Riječ je bila o kategoriji do 66 kg, a isti borci imali su sjajnu borbu u Gospiću. Tada je slavio iskusniji Sokol, a Šačić je razveselio svoj stručni stožer osvojivši rundu protiv reprezentativca. U Varaždinu je također bilo neizvjesno, no veća kvaliteta i iskustvo Sokola ponovno su došli do izražaja. Donio je novih 7 bodova Vindiji, dok za Šačića itekako radi vrijeme, te su svi uvjereni kako njegovi dani tek dolaze. Potom je slijedio, složit će se svi, najiščekivaniji dvoboj dana. Dominik Ettlinger iz Lokomotive, juniorskim, europskim i svjetskim medaljama ovjenčani reprezentativac, u finalu kategorije do 74 kg borio se s Danielom Janečićem, članom Like.
Veće su se šanse prije finala davale Ettlingeru, no i Janečić je sjajan Hrvač, pa bolje poznavatelje domaćeg hrvanja nije iznenadila činjenica da je Daniel uzeo prvu rundu. Ipak do kraja je bolji bio Ettlinger, pobjedio je u drugoj i trećoj rundi te je zasluženo slavio u finalu svoje kategorije. Ipak u ovom su meču najveći pobjednici bili gledatelji koji su vidjeli prezentaciju sjajnog i neizvjesnog hrvačkog meča. Ja i Daniel se izravno susrećemo, izravni smo konkurenti već nekoliko godina unazad, znači borimo se za mjesto u reprezentaciji do 66 kg i te borbe uvijek su bile neizvjesne i siguran sam da će uvijek biti neizvjesne. Evo, danas sam opet ja pobjedio, tako da bliži se prvenstvo Hrvatske i vidjet ćemo ko će biti tamo sretniji. Nakon Ettlingera i Janečića nestalo je i neizvjesnosti. Naime, već u sljedećoj kategoriji do 84 kg u finalu smo gledali apsolutnu dominaciju Nenada Žugaja, vlasnika brončane medalje sa posljednjeg europskog prvenstva u Gruziji. Hrvač Like nije ostavio nimalo šansi Mariju Mihalju iz hrvatskog dragovoljca, no ono što Mihalja sasvim sigurno čeka je svijetla budućnost u hrvačkom svijetu. U borbi do 96 kg vidjeli smo petrinski obračun članova Gavrilovića, Vinka Kadečke i Tomislava Lavrića. Kadečka je bio uspješniji, a bodovi iz ovog finala presudili su da Petrinci budu pobjednici cijelog drugog kvalifikacijskog turnira. Sakupili su najviše bodova, 22,5, bod i pol više od Vindije. Za kraj vidjeli smo jedini trijumf Gospića. Marko Koščević sladao je u finalu posljednje kategorije do 120 kg, Hrvoje Šavuka iz Sesveta nakon 3 runde. Bila je to, možemo reći, pirova pobjeda Gospićana, jer na iznenađenje mnogih, momčad iz Like nije uspjela ući do igravanja za naslov prvaka. Nakon 2 kvalifikacijska turnira najviše je bodova, 45, sakupio i najveći favorit prije jesenskog početka lige, Varaždinska Vindija. Gavrilović je bodovno triumfirao ako gledamo samo varaždinski turnir, a ukupno su imali 37 bodova te su na drugom mjestu. Treće je mjesto zauzela Zagrebačka Lika s bodom manje. Lokomotiva je ponajviše na krilima Dominika Ettlingera i Ivana Lizatovića došla do 24,5 boda te četvrtog mjesta, a potom slijede ugodna iznenađenja kvalifikacija. Ponajviše se to odnosi na petoplasirani Sesvetski Kraljevec koji je do plasmana u play-off došao sa samo jednim seniorom u momčadi, dok je kvalitetan rad nagrađen i kod šestoplasiranih Sesveta. I danas smo na kraju uspjeli mi biti drugi, a ekipno smo sve skupa smo prvi. Sigurno možemo reći da smo napisali povijest, jer ja mislim da je to najmlađa ekipa koja se ikad uspjela kvalificirati ujedno u play-off, u finalno natjecanje. Mi zapravo imamo jednog pravog seniora u momčadi, ostalo su sve kadeti i juniori s kojima smo mi postigli vrhunski rezultat. Znači ušli smo među 6, na kraju smo ekipno zauzeli 5. mjesto i jedva čekamo jesen i nove borbe u play-offu gdje smatramo da možemo pružiti dobar otpor svim klubovima. Gospić je završio na 7. mjestu i bez plasmana u doigravanje, bez ponajprije svog najboljeg Hrvača Bože Starčevića, koji je u Varaždinu bio samo u ulozi trenera, nije išlo. Samo 17 bodova na kraju za Gospić. Pola boda manje imali su Hrvači hrvatskog dragovoljca, a za njima slijede Istarski Borac, Pik Vrbovec i Slatina. Sve su to momčadi sa dvoznamenkastim brojem bodova. Dalje slijedi Metalac sa 6,5 bodova, Poreč s 5, te Zagreb i Sisak s 3,5, odnosno 1,5 bodom na začelju. Sve ove momčadi razigravat će za poredak od 7. do 15. mjesta. Ja sam totalno razočarao se dok sam vidio da momčad Gospića nije ušla u prvi 6. Koliko sam sad čuo nisam to 100% siguran, ali mislim da nisu ušli i to je veliko razočaranje. Teško je raditi instant ekipe. To su znači umjetno stvorene ekipe bez domaćih predstavnika, bez domaćih Hrvača i to ne može funkcionirati dugi niz godina. Znači u Hrvanju nema toliko novaca, nema takvih šejka kao u nogometu i nekim drugim sportovima, pa je onda teško financirati jedan pogon sa velikim financijskim sredstvima dugi niz godina. A pokazalo se da klubovi koji ulažu u svoje borce, u mlade borce, znači da kasnije imaju rezultate i tu se vidio rad od pojedinih
klubova koji upravo na tom principu funkcioniraju i to nije iznenađujuće. Nastavak ligaških borbi slijedi na jesen, početkom listopada. Prvih 6 momčadi doigravat će za naslov prvaka u prvoj hrvačkoj ligi. Ja očekujem da mi dođemo u finale, da ćemo se boriti u finalu i da ćemo uzeti to finale, napokon trebamo vratiti to u Varaždin, taj pehar. Pa slažem se da su trenutno najkompletnije ekipe Vindija i Gavrilović. No međutim, mislim da ove mlade ekipe, znači Lokomotiva je u jednoj fazi formiranja jedne dobre momčadi, ima dva jako dobra pojedinca, a mislim da i ovi drugi se mogu boriti sa svima. Sad, kako će to na kraju završiti, to je neizvjesno prognozirati s obzirom da nas očekuje još jedan ljetni prelazni rok, pa ćemo vidjeti da li će klubovi određeni kupovati pojačanja ili neće. Znači, nakon tog prelaznog roka koji je ljetni prelazni rok, onda ćemo imati kompletnu sliku o tome kakvu će ko imati ekipu, da li će se ovi favoriti još pojačavati ili će neko od ovih slabijih klubova možda zatražiti neka od pojačanja ili doma ili vani. Znači, to je uvijek neizvjesno. A prvo sljedeće veliko natjecanje je seniorsko prvenstvo Hrvatske. I to će se nadmetanje održati u Varaždinu i to 18. i 19. svibnja. Vjerojatno će biti da svaki Hrvač mora nastupiti u svojoj kategoriji, odnosno u kategoriji za koju pretendira za reprezentaciju. Tako da isto će se održati ovdje u Varaždinu i to je ono za što se većina Hrvača ovdje sprema. Na prvenstvu države trebalo bi doći i do nekoliko vrlo iščekivanih borbi, ponajprije meča Nevena Žugaja i Bože Starčevića, dvojica koji u Varaždinu nije nastupio za svoje klubove zbog ozljeda. To će biti sigurno odličan meč, kak je svaki put dobar meč Janičić i Etlinger, ali mislim da taj meč da neće odlučivati sad nešto previše ko pobjedi na tom prvenstvu države, jer oni imaju još puno mečeva koji će hrvati i kasnije prvenstva države, mislim na Božija i Žugaja, ne? A naši sugovornici dali su nam i mali uvid u ono što nas sve osim domaćih natjecanja očekuje u 2013. godini. Dakle, nakon tog prvenstva Hrvatske slijede mediteranske igre na koje nažalost ja ne mogu ići, ali bit će pripreme za to isto tako ovdje u Varaždinu od 2 tjedna, mislim da ću tome prisustvovati. A što se mene osobno tiče, prvi turnir je mislim da u Poljskoj. Tako da to je početkom 7. mjeseca i to je prvi važniji turnir nakon prvenstva Hrvatske za mene. Pa seniorsku reprezentaciju očekuje najvažnije natjecanje u godini, to je svjetsko prvenstvo koje je ove godine u Budimpešti. Imamo nekoliko kandidata koji tu pretendiraju na medalje. Istaknuo bi braću Žugaj, Dominika Etlingera, Danijela Janečića, Božu Starčevića, Lizatovića, Ivana, Tonimira Sokola. Znači, to je sada, mi pokazujemo da imamo jednu kompletnu reprezentaciju, znači da to više nisu pojedinci i oni redovito donose medalje sa velikih prvenstava europskih, svjetskih kupova, osvajaju najveće Grand Prix turnire u Hrvatske, tako da se sa pravom možemo nadati vrlo dobrim, to jest odličnim rezultatima sa prvenstva svijeta. Na kraju se možemo složiti s Dominikom Etlingerom kako nakon odličnog rada posljednjih godina straha za budućnost hrvatskog hrvanja nema. Tu je taj Sesvetski Kraljevec koji stvarno ima jednu od najperspektivnijih momčadi u Hrvatskoj. Tu je hrvatski klub Metalac koji ne može nastupiti iz raznih razloga na ovoj hrvatskoj ligi, ali ne, nikako se ne bi trebali bojati, jer to što ste rekli predamnom i Žugajima i Boži Starčevićevu je veliki vijek i hrvatska karijera. I mislim da hrvanje u Hrvatskoj po kvaliteti raste iz godine u godinu sve više i više. Treneri su predani svom poslu i mislim da ne bi se trebali nikako bojati. I za sami kraj priče. Ja sam Dominik Etlinger i pozdravljam gledatelje Sportske televizije. Pratite hrvanje, jer hrvanje je zakon. Preach the peace.